Merhaba hanımlar ve beyefendiler. Zdravo gospođe i gospodo. Dobrodošli na mom kanalu English with Naya and Turkish Online. Engleski sa Najom i turski online. Današnja lekcija nam je vezana za turski jezik. Ja sam objavila video koji govori o načinu izjavljivanja ljubavi kod Turaka. Znači 10 najpoznatijih izjava, ljubavnih izjava i citata iz 2020. godine. Međutim, kako zaista ljubav sa Turcima i Turkinjama izgleda u realnom životu, pokazat ću vam sad. Za to će vam trebati jedna plastična posuda, brašno, šećer, so, mlaka voda, 2 čaše, obične čaše za ispijanje vode. Ili može samo jedna. Ja sam odabrala da uzmem 2. Šta to znači? E pa, drage moje, ljubav je realna u svakodnevnom životu. Od jedne žene radilo se o domaćici ili nekoj biznis ženi, od nje se očekuje da u kući završava obaveze. Kao što su spremanje hrane i ostale namiri i tako dalje. Također i naravno uzgajanje djece i svega ostaloga. Znači podizanje djece i gledanje komplet kuće. Međutim, mi ovo sve danas radimo u svrhu da naučimo turske riječi vezane za recepte. Ja sam sigurna da vi gledate mnogo recepata turskih i naravno preporučujem jer je zaista njihova hrana zaista ukusna. I imate benefite da naučite jedan recept. Radi se o balzame. Balzame je nešto poput jufke u kojoj stavljate određene začine i to samo na tiganju popršite. Hajde sada vidimo kako se i šta se kaže na turskom jeziku. Da napraviti hranu na turskom jeziku se kaže yemek yapmak. Yemek yapmak. Napraviti hranu. A kako se kaže hrana? Hrana samo se kaže yemek. Yemek. Za sve ovo što sam ja vama pokazala su namirnice. Namirnice se na turskom kažu malzemeler. Malzemeler. Namirnice. Ovo ovdje je plastik kap. Plastik kap. Plastična posuda. Imamo so. Tuz. Tuz. So. Ovo ovdje nam je su bardal ili su bardak. Čaša za vodu. Obično je, znači, su bardak kod Turaka je ova čaša i kad neko kaže iz nekog YouTube kanala ili nekog videa za recepte, kaže su bardak, misli se na ovu vrstu čaše. Ovo ovdje nam je kašik. Kašik. Kašika. Sada imamo u ovoj ovdje posudi imamo šećer. Šećer se slično kaže i kao kod nas. Šeker. Šeker. I sada imamo ovdje vodu. Mlaka voda, zapravo samo voda se kaže na turskom su. Su. Samo su. Mlaka voda se kaže ılık su. Ilık su. Mlaka voda. Ilık su. Ovo ovdje, ova boca, staklena boca jeste cam šiše. Cam šiše. Cam jeste staklo, šiše jeste boca. I šta nam je još ostalo? Ostalo nam je brašno. Brašno se kaže un. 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 Dobro što su kratki riječi, mogu se brzo zapamtiti. Un. Dakle, imamo un, brašno. Su, voda. Ilık su, mlaka voda. Plastik kap, plastična posuda. Su bardak ili su barda. Čaša za vodu.
imamo tuz, so, šeker, šećer i kašık, kašika. Sada neki recept. Kako se kaže recept na turskom? Recept se kaže yemek tarifi. Yemek tarifi. Recept. Odnosno, kada prevedemo doslovno recept o hrani. Ali to nećemo, ne zvuči lijepo, samo je dovoljno da kažemo recept. Što se misli na recept na hranu. Yemek tarifi. Hadi başlayalım. Znači, hajde da počnemo. Sad ćemo spremati ovo. Ako hoćete, možete praviti sa mnom. Ako ne, onda ostanite da naučimo još riječi. Şimdi. Şimdi znači sada. Şimdi un su bardak koyuyorum. Dakle, mjera naša jeste 4 čaše brašna i 2 čaše do 2,5 čaše vode. Zašto? Zato što to zavisi od tipa brašna. Dakle, 1 čaša. Stavljamo sada još. Ja ću sada ubrzati video da ne biste vi se dosađivali dok ja ovo radim. Pomiješati se kaže karıştırmak. Karıştırmak. Glagol pomiješati. Karıştırmak. Obično Hanome prave nešto tako što dodaju prvo vodu, pa onda brašno, pa sve ostalo i ok, to za neke stvari. Međutim, ja sam rekla da već ovo moje brašno nešto je opičeno samo od sebe i onda treba mi, znači idem obrnuto. Stavljam prvo brašno. Treba će vam malo samo yarım kaşığı šeker. Pola ove kašike. Čaj kaşığı. Kašika za čaj. Čaj kaşığı. 1 čaj kaşığı tuz. 1 čaj kaşığı tuz. 1 čajna kašika so. Sada ćemo ovo pomiješati. Sada sljedeći korak jeste dodavanje vode. Dakle, na 4 čaše brašna dodajemo 2 čaše mlake vode. Ilık su. Ekliyoruz. Dodati jeste eklemek. Eklemek. Dodati. Ekliyorsun znači ti dodaješ. Dodajemo sun. Ekliyorsun. Dodaješ ti. Ako dodajem ja, kažem ekliyorum. Ali ne brinite se, ovo je posebna lekcija koju ćemo raditi naknadno. Sad nije vrijeme za ovu lekciju. I sada ćemo ovo sve pomiješati. Hamuru açmak kasnije. Znači hamur açmak znači otvoriti tijesto. Ja ću sada malo da umočim svoje ruke u ovo tijesto. Da napravim tijesto koje će izgledati onako u loptici. Koje će izgledati poput tijesta za hleb. Niti tvrdo, niti meko. Nešto između toga. Naravno, ako bude potrebno da se dodaje vode, su eklemek, onda dodajte. Dakle, sljedeći korak jeste prekrivanje posude sa plastičnom folijom. Plastična folija se kaže plastik folio. Plastik folio. Dakle, plastičnom folijom prekrivamo, a što bi rekle žene Sanđaklike ili naše stare nane, prekrite tijesto da se ne prehladi. Neka odstoji nekih 20 minuta. Dakle, kažemo 20 dakika hamuru bekleteceğiz. 20 dakika hamuru bekleteceğiz. 20 minuta ostavit ćemo tijesto da odstoji. I ovo je veća gramatika koja ne postoji na našem jeziku. Iako je mi prevodimo kao da je tu, ali zapravo se kada budemo odradili ovo ima malo drugačije značenje. Bez obzira, mi ćemo sada ostavimo to 20 minuta i vraćamo se da tijesto onda otvorimo. U međuvremenu pripremit ćemo i ostale sastojke. Ja sam se odlučila da to bude sa spanačem i sa bijelim sirom. Pa hajde da kažemo i kako se to izgovara. Spanač se kaže ıspanak. Ispanak. Se za Hanume koje poznaju arapski jezik izgovara isto kao hemze u arapskom.
Dakle, bez zvuka, bez ičega. Lk-su. Nije ilik-su, nego lk-su. I ıspanak. Ispanak. Dakle, za vas će biti malo lakše, a za one koji ne znaju, to nije teško naučiti. Prekineš samo glas. A ako želite te vježbe, onda ćemo i to odraditi. Ima mnogo tematika i zaista turski jezik je nije baš tako jednostavan, složeniji nego što mislimo i nego što zvuči. Spanak ve peynir. Peynir znači sir. Peynir, sir. Bijeli sir, beyaz peynir. Sad ćemo to da pomiješamo, dodat ćemo so i sačekamo tijesto. Şimdi hanımlar, 20 dakikadan sonra. A sad, dame ili hanume, nakon 20 minuta, a može i više, vi možete odraditi posao koliko želite dok tijesto odstoji. Ja sam stigla i da se umorim. Hvala Bogu, evo, sad ćemo ovo da otvorimo. Sipamo brašno na podlogu, odnosno na stolu ili bilo gdje vi otvarate vaše tijesto. I napravit ćemo od ovoga isti slučaj, isti kao procedura, ista kao i sa hlebom. Dakle, zamisliti. Dakle, sada açmak je otvoriti, glagol otvoriti. Açtım jeste otvorio sam. Açacağım jeste otvorit ću. Iako to mi na našem jeziku ne kažemo otvoriti hamur ili tijestu, ne znam kako to kažemo sad hanome. Uglavnom mi sad ćemo da napravimo ovako. Nećemo ga puno sad gnječiti. Ovo tijesto je najbolje, može se koristiti za sve. I za pite i za sve. Ovo je najljepši način pravljanja tijesta. I evo, ovako sam ja to otvorila, napravila kuglicu i treba mi nož. Nož se kaže bıçak. Bu hamuru dorde ya da beşe bölüyoruz. Mi ovo tijesto dijelimo na 4 dijela ili na 5. Ja ću podijeliti na 5 samim tim što od 4 dijela jednaka izdvojit ću sve pomalo pačadi u 5. Mislim, ne znam, to je možda komplikovano, ali s obzirom sam takav lik, vi ne morate, možete odmah 5 direktno izdvojiti. Dakle, turske riječi su hamuru beşe bölmek. Hamuru beşe bölmek, podijeliti tijesto na 5 dijelova. Bölmek jeste podijeliti. Hamuru znamo, znači naučili smo, znači tijesto. Hamur je tijesto. Hamuru jeste tijesto trpi radnju. I ovo je jedna gramatika s kojom ćemo se također baviti na drugom času ili videu. Nemojte se uplašiti, ja svako malo pa gramatika i tako, ali ok. Vidjet ćete u suštini šta je turski jezik. Dakle, bölmek, znači beşe bölmek. Bölecağız. Također može biti i u future tense, odnosno u budućem vremenu, kada koristimo one kao prefikse i sufikse za buduće vrijeme. Međutim, hajde sada da mijesimo. Mi ćemo sada sve ove parčiće, male parčiće, da zamjesimo ponovo. Ponovo se na turskom kaže tekrar. Tekrar. Tekrar ponovo ćemo zamijesti. Biz bunu tekrar açacağız. Biz hamuru tekrar açacağız. Rekla sam prvo biz bunu, mi ćemo ovo ponovo da otvorimo ili mi ćemo tijesto ponovo da otvorimo. Biz hamuru tekrar açacağız. I ono što trebam da kažem jeste da su naši sastojci, malzemeler, spremni. Ovdje sam dodala i upržila luk. Hanome koje ne vole luk mogu ga izbaciti. Crni luk se na turskom kaže soğan. Soğan. Dodala sam sir. Količinski ne znam kako bi vam to objasnila, koliko gram i koliko to. Ja to odoka otprilike koliko ću da stavim, toliko ću i toliko sam napravila. Koliko ispade balzama,
toliko ću da stavim namirnice, odnosno malzemeler. Tijesto ćemo sada oblikovati ovim. Ovo se na našem jeziku kaže oklagije. Ja ne znam drugo ime za oklagiju. Znači to je ova spravčica drvena od koje su naše nane koristile. I ona se na turskom kaže oklava. Dakle, slični su nazivi oklava. Ja sada šta ću da uradim? Da spremim sa ovom oklavom, da napravim oblik. Şekil yapacağım. Şekil yapacağım jeste napraviti oblik. Şekil, hamurden bir şekil yapacağım. Od tijesta ću da napravim oblik. Čime? Sa oklavom. Oklagija. Oklava. I vidimo se, nakon toga ću vam pokazati kako to na kraju izgleda. Mislim da će proces pečenja nastaviti moj muž. S obzirom da on peče bolje od mene i da ne prepeče kao što to ja radim. Dodajem još 5 minuta, još 5 minuta, još 5 minuta i ode ručak. Vidimo se onda na kraju kako će to da ispadne. I evo kako to izgleda kad se stavi unutra ovi sastojci i onda se poklopi, liči na našu pancerotu. Zatim se to stavlja direktno bez ikakvog ulja i bez ičega na tiganju i tako se peče na blagoj vatri. Znači ne da bude previše jaka vatra i okrećati. Ja ću vam pokazati kako to kad se ispeče izgleda. I mi smo napokon spremili turske balzame. Ono što ću da pokažem sad jeste djelo mog muža. Pečenje balzami. Evo kako to izgleda na kraju. Dakle, jufke su samo malo zarumenele. Neki su i više zarumenele. Ali uglavnom biz yemeği hazırladık. Mi smo hranu spremili. Şimdi yemek zamanı. Sada je vrijeme za jelo. Şimdi yemek zamanı. Čajımız da hazır. I čaj nam je spreman. Naravno, bez čaja ništa. Čaj da hazır. I čaj je spreman. Evo, muž se smije i gladan je. Ja sad moram da idem i ja sam gladna. Ben de açım. I ja sam gladna. Ben de açım. Görüşmek üzere. Vidimo se uskoro. Ako i vi jedete trenutno, afiyet olsun. Komentarišite ako ste zaista učestvovali u pravljanju ovog recepta ili ako planirate da to uradite i možete me pitati za neke savjete sad. Ako budem mogla da toliko savjetujem, uradit ću to. U objašnjenjima ću postaviti jedan link gdje možete naći tursko-balkanske recepte, otprilike gdje možete naći kako se to sprema, otprilike neki miks kultura. Sad šta mogu još da vam kažem, to je afiyet olsun, odnosno prijatno. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Güle güle. Bye bye. Ćao. Evo, pozdravila sam se više puta. To su sve pozdravi. Görüşmek üzere. Güle güle. Bye bye. Hoşça kalın.